Ozonoterapija je stari postupak gdje se krv pomiješa, izvadi se iz tijela i ona se pomiješa sa ozonom i vrati se u tijelo. Učinci ozona su mnogobrojni. Ona se pokazala kao jedna najefikasnijih sredstava u borbi protiv COVID-a. Uništava bakterije, viruse, parazite, jača cirkulaciju, daje energiju i ono što je najvažnija stvar, potiče autofagiju, znači uklanja oštećene stanice i na taj način produžava vitalnost. Stoga onaj sastavni dio koji se koristi ne samo za brojne bolesti sa velikim uspjehom, o efikasnosti govori brojne znanstvene članci, ali isto tako govori o anti-agingu i estetici. Znači, ako želite dobro u vašem tijelu, onda bi svakako savjetao kuro 6 tretmana za redom sa ozonom. Rezultati se vide vrlo brzo u smislu osvježenja, osjećate se bolje, bolje energije, jačanje cirkulacije i ovisno za što se koristite.